Bez problema, usprkos tim godinama, ona će voziti sama automobil od Austrije sve do Krka. Već 40 godina dovađa svoje prijatelje i turiste upravo na taj naš čarobni otok, pa predlažem da upoznamo zajedno tetu Rut. Da godine nisu važne potvrđuje i 91-godišnja gospođa Rut. Odvoziti sama za volanom 520 km od Štajera u Austriji do Krka, to nije mala šala, a mogla bi ona, čini se, i dalje. Slijede pitanja o putovanju. Odmarala je, kaže, tek 2 puta, a prije samo 3 mjeseca bila je u bolnici, na operaciji natkoljenice. Jako sam željela doći na Krk. 10 tjedana bila sam u bolnici i maštala o tome da ću doći na Krk u rujnu, sama autom. Ljubav ove vedre i simpatične dame prema Krku, gradu Frankopana, počela je još prije 40 godina. Neumorno je dovodila goste, gotovo 50.000 u svojoj karijeri turističkog vodiča. Dovoljno da joj domaćini uzvrate i prigodnim darovima. Poklonili smo joj boravak kod nas, nagradili smo je, svi se brinemo maksimalno oko nje, svi znamo šta jede, šta pije, tako da nema brige uopće. Pratimo je na svakom koraku. A prvi korak gospođe Rut, nakon te kratke stanke, bio je prema Kamplinu, trgu s kojega puca pogled na najljepše more na svijetu. Cijela hrvatska obala do Dubrovnika je nešto posebno očaravajuće. Za razliku od talijanske obale, gdje je sve podređeno masovnom turizmu, gdje je ljupkije, prisnije. I dok prolazimo omiljenim joj starim gradom, pitamo gospođu Rut, jesmo li dobro čuli da je prošle godine platila kaznu za prebrzu vožnju. Da, bilo je to na magistrali. Ma nisam baš prebrzo vozila, ali policajac me htio kazniti. Ma je li to istina? Ja sam mu rekla da je lud. Koliko ste brzo vozili? Ma oko 60 i uvjerena sam da sam bila disciplinirana. Neke stvari ne događaju se slučajno. Rut je zapravo dijelom Hrvatica. Majka joj je podrijetlom iz Istre. Očito ima nešto u onoj da krv nije voda. Pa eto i gospođa Rut sav svoj profesionalni entuzijazam posvetila tomu da na Krk i u Hrvatsku dovede što više gostiju. Evo, gospođa nakon tolikih profesionalnih posjeta i privatno voli doći u Krk, onda znači da smo stvarno ovdje nečim, eto da su Krk i Krčani nečim osvojili što evo, nadilazi i godine i udaljenosti. I to je sasvim sigurno u pravom smislu ambasador Krka, krčkog turizma i ponude cijelog otoka. Ovdje je svi jednostavno oslovljavaju s teta Rut, dočekuju s osmijehom. Nije ni čudo da se među ovakvim domaćinima ova vedra i skromna 91-godišnjakinja, kako kaže, osjeća kao u bajci ili još bolje kao u svome domu. U ovome slučaju ljubav je očito uzajamna. Ich werde diesen Tag nicht vergessen. 1A. Traum.